Dobar dan, posebna mi je čast ponovno se naći u drugoj emisiji televizije Đapić u našem ciklusu u kojem predstavljamo lik i, idemo reći tako, djelo gospodina Ante Đapića, dakle dugogodišnjeg, danas već bivšeg, ali počasnog predsjednika Hrvatske stranke prava, pod čijim su vodstvom pravaši prije nego što je došlo do nemilih događaja postigli najveće uspjehe na hrvatskoj političkoj sceni i u svojoj povijesti. Dobar dan, gospodine Đapić, drago mi je da vas ponovno vidim. Dobar dan i meni i vas tako. Ovoga puta ćemo se ponovno dotaknuti aktualne teme, a to su dakle skorašnji izbori za Europski parlament koji će se održati 25. svibnja. Vaša je lista broj 14 pod prekrasnim imenom Srcem za Hrvatsku. To je doista jedno lijepo i dirljivo ime ne samo za ljude koji se srcem nalaze uz Hrvatsku, nego općenito jedno ime koje asocira na nešto puno više od samog državotvorstva. Kako ste uopće došli do tako lijepog naziva i što to zapravo znači, obzirom da se sve stranke kunu da će raditi sve za boljitak Hrvatske? Kad sam odlučio krenuti u ovu, neću reći avanturu, nego u ovu veliku odgovornost, a to je dakle izlazak na izbore, što je uvijek rizik za čovjeka, posebno čovjeka koji za sebe ima jedan veliki, snažni politički put, koji sam u punih 55 godina, skoro i 56 godina, i kad sam se pitao sam imam li ja pravo na još jedan takav potez i zbog čega bih uopće to napravio, tada mi je zaista palo na pamet da sam se čitav svoj život srcem borio za Hrvatsku i da u ovom trenutku, vidjevši što se sa njom događa, iako je meni u ovom trenutku sasvim dobro u privatnom životu, pa i u političkom na lokalnoj razini izvanredno funkcioniram u vlasti u gradu Osijeku sa svojim suradnicima, nisam mogao ostati po strani. Rekao sam, ako sam išao srcem za Hrvatsku čitav svoj život, onda moram i sada, kada je vrlo bitno i vrlo važno tko će i kako će nas predstavljati u Europskom parlamentu. Ovo su izbori na 5 godina u Europskom parlamentu, gdje je iznimno važno hoćemo li na jedan pametan način, kad već jesmo u Europskoj uniji, znati iskoristiti tu govornicu europsku kako bismo znali kvalitetnije štititi hrvatske interese. To mogu raditi ljudi samo koji su srcem za Hrvatsku, koji nju vole, koji nju osjećaju, a ja usuđujem se ustvrditi da sam zaista čitav svoj život bio srcem za Hrvatsku, da sam zbog toga je plaćao vrlo često i visoku cijenu, jer politika baš ne voli previše srčanosti u politici, ona prečesto poseže za pragmatikom koja se razvija čak do ekleticizma, što je vrlo negativno za današnju političku scenu Hrvatske, i zbog toga smatram da sa tim oružjem u rukama, dakle sa svojim srcem za Hrvatsku, mogu, i barem se mogu nada da ću probuditi isto tako emocije i osjećaje hrvatskog naroda koji ovih 25 godina imao je dosta, rekao bih, svojih posrtanja u izborima, odabirom ljudi koji su govorili kako su za Hrvatsku i kako govori ime hrvatskog naroda, a doveli se ga do toga da baš danas položaj hrvatskog naroda nije dobar. Podsjetit ću vas na nešto, budući da mi godinama dobro i uspješno surađujemo, na nešto što sam vam rekla prije 2 godine, kada ste mi izričito tvrdili da se nećete više baviti aktivnom politikom, revoltirani zbog mnogih stvari koje su se događale. Lijepo je što ste zapravo na neki način, što je netipično za političara, priznali da ste griješili, ali da ste griješili uglavnom u kadrovskim pitanjima, ali nikada ne u pitanjima unutarnje ili vanjske politike. Vi ste tada tvrdili da se nema šanse da se vratite u aktivnu politiku. Ja sam vam tada govorila, vi ste rođeni političar, vi ste se rodili s politikom i politika je vaš posao, vaše zanimanje, vaša strast, vaš život. Ono što mene zanima je zapravo, dakle, obzirom da je Hrvatska stranka prava koju ste vodili, dakle, moramo je se vrlo kratko dotaknuti. Znam da vas vjerovatno srce boli zbog ovoga što se danas dogodilo, jer bez obzira na to koliko su pravaši uvijek bili razjedinjeni, svađali se međusobno, podmetali i tako dalje, ali doista nikada pravaška scena nije bila ovako na dnu i ovako, da tako kažem,
besramno izdao. To je i razlog zbog čega sam odustao od onog stava koji sam vama iznio prije par godina, da zaista više nemam potrebe ni razloga se politikom baviti aktivno i čistog razloga što sam ja zaista u svojoj karijeri napravio izvanredan politički put, dakle bez bespotrebne lažne skromnosti. Ja sam 5 puta ulazio u Hrvatski sabor kao nositelj liste Hrvatske stranke prava, 2 puta pobjedio na izborima za gradonačelnika grada Osijeka i na posljednjim lokalnim izborima prije godinu dana, kad sam bio na samom dnu, kada sam izbačen stranke koju sam gradio i stvarao, sam pobjedio aktualnog predsjednika stranke, formalnog, ali ne legitimnog, i dobio u gradu kome je on rođen nekoliko puta više glasa od njega samog. Nisam mogao upravo promatrati tu scenu pravašku u Hrvatskoj i ostati po strani, jer bi to bilo prvi put da ono što smo mukotrpno stvarali 20 godina, i vi ste bili suvremenikom svih tih događanja, gdje smo vrlo često po cijenu svjesnog rizika da možemo proći lošije u brojnim dijelovima Hrvatske zbog svoje politike. Išli smo na izbore uvijek samostalno kad se radilo o nacionalnim izborima i ovako veliki kao što su ovi evropski ili parlamentarni u Hrvatskoj, kako bismo davali alternativu biračima nacionalne konzervativne opcije. Ovo bi prvi put bilo da ja nisam izašao na izbore sa svojom nezavisnom listom. Prvi put bilo na izbore da respektabilna pravaška politička opcija nema svoj samostalni izlazak na izbore. Vi imate danas 2 političke stranke koje imaju atribut pravački, to je HSP Ruže Tomašić i to je HSP Danijela Srba, koji se skrili pod skute HDZ-a jedni, a drugi pod skute HDSSB-a, što je toliko ponižavajuće za praški pokret koji smo teško stvarali dragovoljcima HOS-a, velikim borbama u Hrvatskom parlamentu, brojnim vanparlamentarnim aktivnostima, sjećate se naših velikih skupova 97. 8. godine, da nisam smio biti po strani. Dakle, ja smatram da onaj trag koji sam ostavio u konzervativnoj biračkoj javnosti nije beznačajan, nije slab, koliki vidjet ćemo sad na ovim izborima, ali sam smatrao da s onim što sam gradio 25 godina, jer ja sebe smatram i autentičnim, rekao bih, kreatorom politike nacionalne desnice u Hrvatskoj, da to što sam gradio da sada sublimiram, napravim jedan sukus, a kako se javio velik broj mladih ljudi koji su tražili da se aktiviram na neki način i na nacionalnoj razini, ne samo u gradu Osijeku, odlučio sam se na ovo i nisam se pokajao. Dakle, imamo izvanrednu ekipu, nekoliko stotina mladih po Hrvatskoj, vjerujem da će biti jako dobro. To ću vas posebno pitati u svakom slučaju, bez obzira na način na koji su vas doista ružno i doista, to govori zapravo više o njima, isključili iz Hrvatske stranke prave, ali stranke prava nitko ne može isključiti, jel, pravaštvo iz vašeg stranke. Ma ne, znate, ne samo to, dakle, i stranku i politiku čine ljudi. Dakle, ta 3 slova jesu meni sveta HSP, ali stranku smo činili nas 1000 aktivista, političara, ljudi, neki vješti, neki manje vješti, neki tašti, neki manje tašti. Prema tome, kada ste spomenuli da sam ja imao kadrovskih promašaja, to je činjenica. Međutim, znate, ja i dalje vjerujem u ljude. Dakle, vi morate dati ljudima priliku i šansu, a da li će se ti ljudi, hoće li se oni ponašati u datom trenutku na razini odgovornosti, na razini ljudskosti, prijateljstva, to mora biti situacija određena. Ja sam imao puno razočaranja u politici upravo sa svojim suradnicima, ali sam imao i izvanrednih i pozitivnih iznenađenja kada su ljudi zaista, one koje bih najmanje očekivao, znali stati za mene i poštivali ono što sam ja činio i radio. Jeli? Tako je i vama u životu, tako je svima nama u životu, da. Recite mi, gospodine Đapić, jeste li zadovoljni dosadašnjim radom hrvatskih eurozastupnika? Iako je godina dana možda prekratka, ali neki rezultati su se već mogli vidjeti ili se nisu vidjeli? Vrijeme je kratko, a naše političke stranke koje su u Europskom parlamentu do sada bile zastupljene su sve eurofilske stranke. Dakle, to stranke koje provode politike svojih stranaka, koje su opet dijelovi velikih klubova koji tamo funkcioniraju i djeluju, a koji praktički provode stavove Europske komisije i tu nema puno manevarskog prostora
kada vi šaljete zastupnike koji će se tako ponašati. A politika stranaka je takova koja je uvijek bila poslušnička i koja je uvijek bila kompromiserska u posljednjih 15 godina, praktički od kad su i počeli ozbiljni pregovori ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Ja naime držim da je općenito institucionalno i strukturalno Europska unija u dubokoj krizi i da nama trebaju zastupnici koji će se boriti za promjenu Europske unije. Dakle, da ona bude ono što je bila kada su je osnivali njeni osnivači Adenauer, de Gaulle, Schuman, kad su išli na to da Europa bude Europska unija, Europa domovina, a ne Europa multinacionalnih korporacija i kompanija, što je danas, jer danas je svaki Evropljanin praktički gotovo pretvoren u običnog potrošača, konzumenta, u robu, u kome mu se pokušava govoriti kako je hedonizam najviši stadij zadovoljstva čovjeka, u kome uopće nije bitno ni obitelj, ni dom, ni nacija, ni vrijednosti. Međutim, Europa konzervativna se budi. Ona se budi, ona jača od Poljske, Francuske, Mađarske. Ja se nadam, vjerujem će tako biti u Hrvatskoj i da će ovaj dio konzervativne Europe koji mi predstavljamo, dakle moja nezavisna lista, tako se danas zove ta stranka jer smo prisiljeni bili izaći u određenoj formi na izbore, da će ona biti dio te velike europske obitelji koja će se boriti za promjenu unutar Europskog parlamenta. Unatoč tome što ste srcem za Hrvatsku, osobno znam da ste izuzetno pragmatičan političar i dakle osobno što ste bili protiv toga da Hrvatska uđe u Europsku uniju, vi ste naravno kao legitimisti ispoštovali volju hrvatskog naroda koji je tako odlučio i tome ste se odlučili prilagoditi. Dakle, zašto nezavisna lista Ante Đapića želi ući u Europski parlament? Upravo zato što sam malo prije kazao da se unutar sustava za koji se hrvatski narod opredijelio se borimo za promjene. Dakle, to su demokratski oblici, jer mislimo da treba učiniti Europu demokratskom. Današnja Europa nije demokratska. Njom vlada jedna tehnomenadžerska oligarhija koja je stavila šapu na sve financije svih naroda u Europskoj uniji, koja pokušava upravo iscrpsti europskog čovjeka i to je ono što je mene motiviralo da mi se ne slažemo sa onim kako je Europska unija ustrojena, kako ona funkcionira, a ne da smo mi protiv Europske unije kao jedne ideje koja je prije 50-60 godina zaživjela i u jedno vrijeme se izvanredno razvijela. Međutim, danas je to nešto sasvim drugo i mi moramo biti dio onog dijela Europske unije koji će napraviti promjene koje će ići u korist hrvatskog naroda. Dakle, mi se unutar tog sustava želimo boriti za ekološki čistu Hrvatsku, dakle zaštićenu, da imamo ekološki održiv razvoj, da proglasimo gospodarski pojas, da to bude interes Europske unije, ne samo Hrvatske države i hrvatskog naroda, da potičemo što je na tragu konzervativizma malo i srednje poduzetništvo na čemu temelji se Europa. Dakle, Europa nije Amerika, Europa ima jedan drugačiji sustav, vrijednosni sustav, drugačiju povijest, drugačiju kulturu i mi trebamo surađivati i sa Amerikom i sa Rusijom i sa svima, ali Europa mora imati jedan drugačiji pravac u kome će se maksimalno pustiti razvijanje posebnosti svakog naroda unutar Europske unije koji doživljava članstvo u Europskoj uniji kao jedan plus, a ne da nam on bude praktički svima minus. To je dakle razlog čega smo se mi unutar sustava, jer je se hrvatski narod opredijelio za ulazak u Europsku uniju, ćemo se boriti da tu Europsku uniju promijenimo na jedan kvalitetniji i bolji način. Mislite li vi da mala država poput Hrvatske ima šansi u ovakvoj Europskoj uniji koja je duboko podijeljena što se vidi u posljednjih godinu dana nevjerovatno? Mi imamo šanse ukoliko se uspijemo uklopiti i prepoznati koji su nam saveznici i potencijalni prijatelji unutar Europske unije. Dakle, nažalost, u ovom trenutku dominantne dvije političke stranke, a one su dominantne zbog spleta okolnosti povijesnih, dakle HDZ i SDP, one nemaju različite stavove vezane za ponašanje unutar Europskoj uniji, jer one obje revno ispunjavaju naloge Brisela. Dakle, mi želimo da hrvatski narod prepozna onaj dio europske javnosti koji na drugačiji način tretira svoju poziciju u odnosu prema tehnomenadžerskoj vladi u Briselu i tu mislim da mi imamo šanse. Dakle, mi kao država i narod nemamo šanse, ali kao dio europskog pokreta konzervativnog imamo velike šanse. Zbog toga smo mi i svi naši kandidati za zastupnike u Europskom parlamentu potpisali konzervativnu deklaraciju koja praktički zastupa one vrijednosti koje su zaista primjerene Europskoj uniji u odnosu na ono što imamo danas u praksi ponašanja Europske komisije.
Pitat ću vas nešto što će možda izgledati čudno, ali vjerujete li vi da ovako podijeljena Europa u kojoj se pokazalo da bogati sjever jednostavno ne može funkcionirati sa siromašnim jugom i da su te razlike preduboke i prevelike, mislite li vi da takva Europa uopće može opstati ili će se, nažalost ili na sreću, i u ovom slučaju, u ovom pitanju pokazati vaš poznati vizionarski pogled? Moguće je da Europska unija neće ni opstati, međutim mi moramo upravo zbog toga biti pripremljeni i na sve moguće solucije i tako se sukladno tome i ponašati. Dakle, moguće da Europska unija doživi svoje krahove. Vi znate da dio članica Europske unije nikako ne prihvaća ulazak u eurozonu, recimo kao, ne znam, Švedska, Danska, Velika Britanija, za razliku od naših vizionara pod navodnicima koji misle da mi već kasnimo sa preuzimanjem eura. Ja podsjećam da smo mi kada bi god ulazili u neke zajednice nadnacionalne i kada smo mijenjali svoju valutu smo gubili po 4 puta smo gubili vrijednost svog novca. Dakle, tome se mi još protivimo. Mi želimo da se i odnos prema Središnje narodne banke promijeni u odnosu prema Hrvatskom parlamentu i da Hrvatski parlament ima nad bankom ingerencije kako bismo mi novce koje imamo, to je 15 milijardi eura, usmjerili u razvoj hrvatskog gospodarstva, a ne gospodarstvo nekih drugih multinacionalnih. Kada ste se već sad dotakli ovoga, mislim da je to izvanredno da vas pitam, uvod, slažete li se vi sa tezom da Hrvatska narodna banka, koja je trebala biti čuvar hrvatskih nacionalnih interesa i kune kao monetarne politike, je li tako, da praktički... Niste mogli izabrati bolju riječ. Dakle, Hrvatska narodna banka se ponašala kao da nju uopće ne tiče se stanje hrvatskog čovjeka, nego stanje financija, ne čak svojih, nego to su naši novci, a oni ih čuvaju te novce kako bi štitili interese stranog kapitala koji je ovdje ušao na koji način. Uzeli su ono što smo sami proizveli, što smo znali sami upravljati. Hoćete li telekomunikacije, hoćete li energetiku, INA-u, hoćete li Plivu, dakle da ne nabrajam sad redom. Dakle, oni su uzimali ono što smo mi, ispada da mi nismo znali upraviti svojom INA-om ili svojim telekomunikacijama ili svojom farmaceutskom industrijom. Prema tome, to nije kapitalizam. Dakle, to je bilo sapladnja uzimanje, a ono što je nama trebala eventualna pomoć i ulaganja strana, to je ne znam, naša tekstilna, kožarska industrija, od toga nema praktički niti ništa. Čak i u domeni turizma oni uzimaju samo ono što njima praktički kao sa švedskog stola, ono što im odgovara, ali istodobno se onemogućava da hrvatski seljak može svoj poljoprivredni proizvod plasirati kroz hrvatski turizam, pa tako da naš turizam i nije baš izvozna naša djelatnost. Bila bi izvozna djelatnost kada bismo mi naše meso, naš kruh, naš krumpir, našu hranu plasirali kroz to. Prema tome, to sve stvari na koje mora država reagirati još prije 20 godina, a ne samo danas, i to su sve elementi zbog kojih sam ja odlučio i obnoviti svoje djelovanje na razini nacionalno, jer sam ja o tome govorio u doba kada o tome nije govorio nitko. Pa čak i sada i u situaciji u kojoj mnogi ljudi, recimo, koji se nisu pretjerano dičili nekakvim svojim hrvatstvom niti nacionalnim nekim identitetom, osjećaju da je Hrvatska kao država zapravo potpuno ponižena, potpuno, tako kažem, razbijena sa svih strana, iz nje se uzima kao da je doista, kao što ste rekli, švedski stol. Kogod dođe nešto uzme, a mi gledamo i stojimo. Evo, neki dan sam pročitala nešto što me šokiralo, a to je da mi uvozimo maslinovu ulje. Da. Pa naravno da je sramota, dakle, mi smo sanjali u Hrvatskoj državi, mi smo uspjeli nju stvoriti, to je bilo najbolje razdoblje. Ispada da je nama rad bio najbolje razdoblje, da smo tada imali neku viziju da ćemo stvoriti državu, da će nam u njoj biti bolje, jer u doba komunizma smo stalno o tom sanjarili, maštarili i bili spremni podnijeti i podnijeli smo najveće žrtve. Kada smo došli do toga okvira, oni koji državu Hrvatsku stvarali su bačeni u zapećak, oni su danas ili branitelji, ili su kriminalizirani, ili su po kladionicama, ili su po kafićima, ili su prerano umirovljeni, ili ne znam što sve ne, ili su po sudovima, po zatvorima i tako dalje. A oni koji su na državu Hrvatsku tek pristali, ali nikad je nisu srcem zavoljeli, oni nju tretiraju kao nešto što je kao bankomat, ono što je nekad radio Beograd, uzima novce, danas uzima neko drugi. Tako je. Ja mislim da... Ali odgovornost na tom stanju, time bi možda i zaključivao, odgovornost za to stanje je i na hrvatskoj javnosti i na hrvatskom narodu, koje mora se osloboditi bilo kakvih psiholoških barijera kod glasovanja i ne dopustiti da se vrtimo u krugu začaranja.
začaranom, što se radilo posljednjih posebno 15 godina. Do Oluje mi ne možemo imati neki ozbiljniji zamjerki jer je bila država u ratu. Međutim, ajmo reći, posljednjih 15 godina se glasuje u krug na način ovi su bili loši, možda će ovi biti malo manje loši. Narod mora biti spreman za jedan krupan iskorak i pokazati crveni karton dosadašnjim vladajućim strukturama političkim koji se nisu pokazale doraslim da vode državu. Dakle, zaista ispada žalosno da smo se dokopali države, a da nas 4 milijuna koliko nas ima, manje nego što ima Milano stanovnika, nismo u stanju sebi osigurati jedan život primjeren čovjeku. Pogledajte, ipak se stanje na političkoj sceni mijenja. Dolaze neke nove stranke koje grade taj famozni, nazovimo ga, treći put. Neću ih imenovati, nije niti bitno, ali znamo o čemu se radi. Dakle, dolazimo do situacije u kojoj se pomalo ruši taj monopol dvije velike stranke i stvara se nešto treće. Nije li upravo sad bio trenutak da se i na tom prostoru, koji obuhvaća zapravo jedan veliki prostor biračkog tijela Hrvatske, nađe dio i za to desno konzervativno biračko tijelo? Nije li tu bila šansa koja je propuštena sa ovim svim posljednjim događajima? Ja mislim da ona traje, ta šansa traje. Ovo su tek jedni izbori u nizu koji nam slijede. Nama predstoje za godinu dana još važniji parlamentarni izbori. Ja vjerujem da će ovi izbori biti prva, ja bih rekao, odskočena daska za našu nezavisnu listu. Dakle, mi smo hrvatski konzervativci. Vjerujem da će ovo biti priprema za parlamentarne izbore i da ono što se događa na ljevici pregrupiranja, da će se to dogoditi i na desnici. Dakle, kada gledate i ta istraživanja koja se rade u posljednje vrijeme, vidi se da na prostoru hrvatske desnice nedostaje 15% glasova. Desnica je u pravilu jača od ljevice u Hrvatskoj, to je negdje 55-45. Međutim, po istraživanjima ispada ljevica jača od desnice kad gledate u postocima. Dakle, i blok HDZ-ov je jači od SDP-ovog. Međutim, stranke koje su etablirale na ljevici nove su prelaze izborne pragove, dok na poziciji desnice praktički je HDZ ustisao jer su umjetnim rušenjem Hrvatske stranke prava i mene osobno, stvaranjem kripto pravaške stranke Ruže Tomašić, oni su praktički devastirali politički pokret na desnici i ja mislim da je tu na tim pozicijama da mi imamo veliku šansu obnoviti konzervativni pokret u Hrvatskoj i da naša snaga će biti u ovoj prvoj fazi između 5 i 7%, a do parlamentarni do 10%. Što ja vidim, to je ono što mogu zaključiti na kraju, to je da ćete ponovno vi, gospodin Ante Đapić, biti prvi na desnoj političkoj sceni, to vam ja predviđam. Hvala lijepa. Nikada do sada Borimo nisam se priječila o tome. Da. Ja vam želim svako dobro. Svima glasačima, svima štovateljima gospodina Ante Đapića također možemo poručiti da više informacija o njegovom radu i djelovanju možemo naći na osobnoj web stranici koja glasi duplo, dakle www.djapic.hr. A što se tiče nezavisne liste, dakle Srcem za Hrvatsku, nezavisna lista Ante Đapića broj 14, ona je na stranici www.nl/antedjapic.hr. Bilo mi je drago, bilo mi je zadovoljstvo. Vidimo se uskoro u sljedećem nastavku našeg TV Đapić programa.